Zahvaljen Isusi Marija. Pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Dobrodošli u emisiju Razlog nade. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme odredi Gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je, žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Idite, evo šaljem vas kao janjce među vukove. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pijte što se kod njih nađe. Ta vrijedan je radnik plaće svoje. Ne prelazite iz kuće u kuću. Kada u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi i liječite bolesnike koji su u njemu i kazujte im, približilo vam se kraljevstvo Božje. A kad u neki grad uđete pa vas ne prime, iziđite na njegove ulice i recite, i prašinu vašega grada koja nam se nogu uhvatila, stresamo vam sa sebe. Ipak znajte ovo, približilo se kraljevstvo Božje. Kažem vam, Sodomcima će u onaj dan biti lakše negoli tomu gradu. Vratiše se zatim 72 radosni, govoreći, Gospodine, i zlodusi nam se pokoravaju na tvoje ime. A on im reče, promatrah Sotonu, kako poput munje s neba pade. Evo, dao sam vam vlast da gazite po zmijama i štipavcima i po svoj sili neprijateljevoj i ništa vam neće naškoditi. Ali ne radujte se što vam se duhovi pokoravaju, nego radujte se što su vam imena zapisana na nebesima. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, svugdje ondje gdje Isus želi doći, šalje pred sobom svoje učenike. Kako onda za vrijeme njegovog zemaljskog života u onoj stvarnosti i ono vrijeme vidljive prisutnosti Gospodinove, tako i danas u crkvi i kroz crkvu, svugdje tamo gdje Gospodin želi doći i dolazi, šalje pred sobom neke svoje učenike koji navješćuju njegov dolazak, a potom tamo gdje biva prihvaćen, Isus doista i dolazi. U svako srce u koje je došla riječ Božja i u kojem se dogodio susret Krista sa bilo kojim pojedincem koji je Boga tražio, zapravo je došla neka prethodnica, neka dvojica učenika koja su navještala kako se približilo kraljevstvo Božje. A ta vijest da se Božje kraljevstvo približilo je odgovor upravo na ono što je ljudsko srce tražilo. Jer je u svijetu u kojem je živjelo i koje nije bilo po mjeri njegovog srca, upravo prepoznalo jedan vapaj i želju za nekim kraljevstvom mira, pravde, razumijevanja, opraštanja, nekog buđenja nade, ljubavi i neke nove šanse i neke vjere u toga, u to da se čovjek može promijeniti i da njegov život može biti neki drugi izlazak iz vlastite zloće i tako dalje. Dakle, taj vapaj za kraljevstvom je upravo ono što se nalazi u radosnoj vijesti. Približilo se kraljevstvo Božje. Kraljevstvo koje će pobijediti zloću, mržnju, svako drugo zlo, prezir, strah, nevjeru i sve ono što guši i gasi ljudski život. Uistinu, čovjek vapi za takvim kraljevstvom. Ali nekako kao da ne vape baš svi ljudi za tim kraljevstvom koje se približuje. Zato je vijest o tome
da se kraljevstvo približuje nekima radost i nekima je to navještaj slobode, a nekima je to upravo strah, navještaj poraza njihovog života. Zanimljivo je kako se prvi susret sa stanovnicima nekog grada u koji dolaze učenici očituju navještaju radosne vijesti koja upravo glasi, kako rekao smo, približilo se kraljevstvo Božje, približilo vam se kraljevstvo Božje. A onima koji odbijaju takve, onda ta riječ postaje prijetnja. I na odlasku učenici ponavljaju te iste riječi, ali one imaju drugačiji ton. Ali znajte, približilo se kraljevstvo Božje. To znači da onima koji ga traže, koji traže Božju milost, spasenje, njegovu ljubav, njegovu vlast, njegovu riječ, njegovu dobrotu, njegovo božanstvo, ono je nešto najljepše što ljudske uši mogu čuti. Bog dolazi. Bog koji raskida svake lance i koji donosi svaku slobodu. No, s druge strane, onima koji su uzurpirali život i koji su možda postali zli nadničari ovog zemaljskog vinograda, onda je ta vijest strašna, jer dolazi onaj koji stoji na početku, u čijoj je ruci vlast zauvijek u svemu i koji će doista zagospodariti svim onim što je čovjeku povjerio. Ma što to bilo? Pa i svakim ljudskim talentom i koji će tražiti račun za sve ono što se učinilo. S jedne strane, zato trebamo likovati što će ta vijest da se kraljevstvo Božje približilo dospjeti do onih koji ga traže, ubogih, siromašnih, potlačenih, uplakanih. Doista, to mora biti i može biti uvijek razlog našeg likovanja. A jednako tako i likovanja što će ta vlast Božja istrgnuti oružje za ugnjetavanje drugih koji su tu pravdu tražili, ali nisu u svijetu mogli pronaći. Vijest kako se kraljevstvo Božje približilo ne dopire samo do čovjeka, nego dopire i do kneza ovog svijeta. I ona pogađa ne samo čovjeka, nego i njega. I taj navještaj kako je kraljevstvo Božje blizu, doista zlog sudbonosno pogađa. Ona je za njega još strašnija, prestrašna. To znači da se njegovo kneževstvo i kneževanje na ovom svijetu približava svom kraju i da ga više neće biti. Stoga Isus govori kako je vidio Sotonu, kako poput munje pade s neba. Na tu riječ Sotona, poput munje padajući s neba, zapravo gubi vlast u svakom ljudskom srcu koje tu vijest prihvaća. Doista, učenici bivaju radosni zbog takve pobjede. Isusove riječi i vlasti koju im je dao nad njima, pa likuju, sretni su i hvale se Gospodinu. No, Gospodin veli kako njihova radost ne smije biti toliko u tome koliko u činjenici da su njihova imena zapisana na nebesima. Zapravo, tako dolazimo do onoga, ono što posljednje Isus govori u današnjem navještaju i dijalogu sa učenicima i susretu s njima, zapravo mora biti upravo ono prvo što stoji već na početku našeg navještaja kako se približilo kraljevstvo Božje. Upravo ta radost da su naša imena zapisana na nebesima mora stajati prije svakog navještanja evanđelja, prije svakog pokušaja zagovaranja riječi Božje, bilo prije svakog pokušaja svjedočenja kako vjerujemo u Gospodina. Radost da su naša imena zapisana na nebesima uvijek mora biti temeljna i mora biti ono s čim se čovjek budi i s čim liježe. Ako smo tom radošću ispunjeni, ako doista u to vjerujemo, onda naš navještaj postaje moguć. Svijest ili spoznaja i prisjećanje na to kako su naša imena zapisana na nebo zapravo je prisjećanje kako ćemo doći u to Božje kraljevstvo i neprestance svu vječnost uživati u ljepoti, blagodati i bogatstvu života s Gospodinom. To doista mora biti ono što čovjek, što kršćanin nikad ne zaboravlja.
i posve mora preplaviti sve njegove poglede na svijet, život i sebe samoga. Ako dopušta da ga ta riječ ispuni i da duboko prodre u njegovo srce i da ga zapravo preobrazi, tek onda on postaje kršćanin i postaje sposoban navještati je. Kako je kraljevstvo Božje već u njemu, kao što Gospodin na drugom mjestu govori, kraljevstvo Božje je među vama. Tako dakle, navještaj kako se je približilo kraljevstvo Božje više neće biti samo riječ, nego upravo najviše život. Drugim riječima, Gospodin svakog od nas šalje da navještamo kako se kraljevstvo Božje približilo, ali više ne samo riječima, nego ponajviše vlastitim životom, odnosno radošću zbog svijesti da smo Božji. A ta svijest i to svjedočenje nekima će biti radost, nekima prijetnja, nekima na spasenje, nekima na osudu. Svakome onako kako sam bira. Rekao smo, Gospodin dolazi u srce svakog onog koga traži, a prethodnica tog susreta Gospodinovog sa onim koga traži može biti svaki od nas. Upravo po življenju te radosti, koje je izričaj blizine kraljevstva Božjega. Danas Gospodin šalje upravo nas u svako mjesto i svaki grad. Budimo toga svjesni i dostojni i radosni. Hvaljen Isuse Marije.